Hrvatska je u minusu već godinama, ne samo kad je BDP u pitanju, već i po demografiji. Prema Državnom zavodu za statistiku u Hrvatskoj je rođeno 37.537 djece, dok je umrlo čak 51.542 građanina. Loša situacija i u Brodsko-posavskoj županiji. U prvih šest mjeseci 2017. gotovo dvostruko više umrlih nego rođenih. Nažalost je. I ne znam, današnjica je takva kakva je, ne? Onda ćemo se s njom složiti. A vi znate da je Slavonija u Hrvatskoj zapostavljena i to jako, jako zapostavljena, što nije dobro. To je cijeli razlog. Mladi se ne žene ili se žene jako kasno. I, eto, poslije nema djece i to je to. U Brodsko-posavskoj županiji na području matičnog ureda, odnosno na području ureda državne uprave i matičnih ureda. Ukupno na području Brodsko-posavske županije od prvih šest mjeseci 2017. godine rođeno je 571 dijete, od toga 310 muške djece, a 261 žensko dijete. Od treće matice koja se vodi, to je matica umrlih, ukupno u šestomjesečnom razdoblju je upisano u maticu umrlih 1087 umrlih građana Brodsko-posavske županije. Od toga je 517 muških, dok je 570 umrlih žena. A u ovom šestomjesečnom razdoblju na području županije sklopljeno je 326 brakova. Broj sklopljenih brakova i koji su upisani u maticu vjenčanih, dakle, za šestomjesečno razdoblje, dakle ove godine, je ukupno na području Brodsko-posavske županije, pri tome mislimo, dakle, na bivšu općinu Nova Gradiška i Slavonski Brod, je 326 sklopljenih brakova, 190 u vjerskom obliku i 136 u građanskom obliku. No ističe najveći broj sklopljenih brakova bude uglavnom na jesen, tako da se radi o tek zanemarivoj brojci, jer godišnje se sklopi oko 800 brakova. Zanimljivo da je u 2016. godini Brodsko-posavska županija zabilježila 838 vjenčanih i 206 rastavljenih bračnih parova. Najdramatičnije je bilo u općini Okučani, gdje su vjenčana 4, a rastavljena 3 para.